Kao što vidite, danas se nalazimo na vodopadu Kravica. Vodopad Kravica su popularna turistička destinacija za ljude iz cijelog svijeta. Najljepši i najveći vodopad na rijeci Trebižat. Rijeka Trebižat je 51 km duga rijeka i ulijeva se u Neretvu i zajedno idu u Jadransko more. Ono što želim reći danas je nešto više o rijeci Trebižat. Rijeka Trebižat je rijeka ponornica. U Bosni i Hercegovini najpoznatija rijeka ponornica je Trebišnica, to je ona rijeka koja protiče kroz grad Trebinje. Ovo je rijeka Trebižat i na dosta portala sam pročitao da rijeka Trebižat ponire 8 ili 9 puta, ali to nije istina. Rijeka Trebižat ponire 3 puta, neću reći samo 3, nego 3 puta. A zašto se spominje stalno cifra 8 ili 9? Zato što ima 8 imena, znači kako kroz koje selo, kroz mjesto prolazi, kako su i ljudi nadjevali ime. Tako imamo Tihalj, imamo Mlade, imamo i tako dalje, svih 8 imena, ali zvanično ime je Trebižat. Kako je nastalo ime Trebižat? Narod ovdje, u ovom dijelu Hercegovine, isto kao i u srednjoj Bosni, oduvijek su pričali ikavicom. Pa i tako iz riječi 3 puta biži, odnosno 3 puta ponire, 3 puta se sakriva, dobilo zvanično ime Trebižat. 3 puta biži Trebižat. Najpopularnija dva mjesta na rijeci Trebižat su vodopad Kočuša i ovaj vodopad iza mene, kao što vidite, vodopad Kravica. Ono što je posebno zanimljivo i interesantno na rijeci Trebižat, a to je vožnja kanuima, odnosno popularni kanu safari u trajanju od 4 ili 5 sati. I ako dođete na vodopad Kravica, nemojte samo hoditi ovako ko ja iz nojice bez veze, nego se pripremite i fino se okupajte. Voda je ugodnih 21-22 stepena. Ja idem sada nešto da popijem, da se osvježim, a mi se vidimo sljedeći put u nekoj drugoj lijepoj destinaciji.